pozdrav svima, ja sam Damir Kejđo, pjevač iz Omišlja na otoku Krku. Volim jest, volim trenirat, volim ići na Krk, volim šetnje uz more i najviše na svijetu volim pjevat. Eto. Moram priznat da jesam, imam odličnu pjesmu, imam odličan tim i mislim da bi bila stvarno lažna skromnost kad bi rekao da sam se iznenadio. Što reći o pjesmi? Pjesma je meni jako draga, jako ju volim već mjesecima, što je dobar znak, i zove se Divlji vjetre, a sve ostalo ćete čuti i naravno vidjeti 29.2. u Opatiji. Meni najdraža pjesma na Dori je naravno Marija Magdalena i famozna Dori Dragović. Satellites, Lane moje i jedna koja do duše nikad nije bila na Eurosongu, ali se je natjecala u Švedskoj da ode tamo, Loreen, My Heart Is Refusing Me. U sjeću se obično rezimira protekla godina, koja je za mene zbilja bila jako uspješna. Bila je puna koncerata na kojima sam vas vidio, imao prilike sve svoje pjesme izvoditi u živo, a neke od njih, čak 3 sam izdao u prošloj godini, od kojih meni najdraža se sam Umire za njom, ima preko milijun vaših pregleda. Moj ljetni hit Vidi se iz daleka također bilježi preko milijun pregleda, a pjesma koju sam izdao pred malo više od mjesec i pol dana je na jako dobrom putu da sve to skupa prestigne. 2020. godina je predamno, mogu vam obećat da će drugi biti još bolji i čeka vas još jako puno pjesama i nekih koncerta uskoro. Moja poruka vama je da pratite Hrvatski Eurovizijski klub, da pratite i moj Instagram, sve informacije koje budu i koje naravno smijemo jer su pravila Dora jako striktna, naravno da ćemo podijeliti s vama jer nam je vaš feedback jako bitan i ono najbitnije, penjite prstiće i 29.2. glasajte za Divlji vjetre i glasajte za mene, da se ne bi poslije dogodilo da kažete treba ići dalje, a vi niste glasali.